Mi smo pojasnili danas detaljno na sjednici vlade sve, rebalans, mislim da nema smisla da ponavljamo nakon predsjednika i mene, što sam još jednom ponovio, da sad još treći puta ponavljamo, mislim da bi bilo puno. Dobro, ajmo onda s pitanjima, je li vas iznenadila pogrešna procjena inflacije na godišnjoj razini? Ona je nešto više od onog što ste procjenjivali da će biti. Pa nije me iznenadila u odnosu na razdoblje od prije mjesec dana kada smo počeli sa izračunima, jer naravno da nas je iznenadila u odnosu na razdoblje kada smo radili one inicijalne procjene. Vi znate da su makroekonomski uvjeti nepredvidivi, da je stanje i u pogledu inflacije i općenito gospodarskog rasta i u drugim državama članicama i eurozone i Europske unije općenito također turbulentno i u tom smislu nas nije iznenadilo to što ima promjena. Ali naravno da su brojevi do kojih smo došli i situacija u kojoj smo se našli, a to je praktično da je inflacija veća od onoga što smo inicijalno predviđali prema ovim projekcijama, odnosno procjenama, da to nije nešto što nas veseli. Međutim, ono što nas veseli je svakako pozitivno iznenađenje, a to je iznenađenje u smislu povećanog gospodarskog rasta, koji je dakle, realno veći 2,8% je gospodarski rast realno projiciran u 2023. godini, isto tako u pogledu javnih financija, ali i smanjenja udjela našega duga u BDP-u, dakle na 60,7%, to su sve sjajne vijesti i sjajni rezultati. Pa vidim, čuo sam za te inicijative, mi moramo se sjetiti kada smo donijeli dakle, zakon o uvođenju eura, mi smo predvidjeli taj rok koji je de facto cijelu ovu godinu do kraja 2023. Ako ćete se sjetiti, mi smo dvojno iskazivati cijene počeli već u rujnu, pa je de facto to razdoblje dvojnog iskazivanja cijena 16 mjeseci, nešto što je predviđeno, što je čak i više od onoga što predviđa Europska komisija. Europska komisija u svojim preporukama propisuje da bi razdoblje dvojnog iskazivanja cijena trebalo biti veće od 6 mjeseci, a ne veće od godine dana. I u tom smislu mislim da je to razdoblje bilo dovoljno dugo da se potrošači upoznaju sa novom valutom i da ne bi trebalo dalje produžavati taj rok, odnosno ako gledate recimo druge države članice europodručja od Slovenije, Litve, Latvije koje su također dakle, uvodile euro i imale taj razdoblje dvojnog iskazivanja cijena, one su iskazivale te cijene dvojno, čini mi se da je u Sloveniji bio upravo rok 16 mjeseci, u Litvi i Latviji čak 9, odnosno 10 mjeseci, tako da mislim da mi u tom kontekstu ne odstupamo niti od dobrih praksi i mijenjati zakon o uvođenju eura radi produženja ovoga roka, mislim da u ovom trenutku stvarno nije opravdano. Ne znači, mi smo te razgovore obavili de facto prije mjesec dana, dakle nakon onog skoka inflacije u kolovozu, mi smo te razgovore obavili i u rujnu je već inflacija spuštena na 6,6%, tako da možemo reći da su ti razgovori apsolutno polučili plodom. I isto tako cijene koje su evidentirane u aplikaciji kretanje cijena, to je ministar Filipović detaljno pojašnjavao, za trgovačke lance koje su dostavili te cijene, dakle Konzum, KTC i Tomi, mislim da se radi o 365 proizvoda, utvrđeno je značajno snižavanje tih cijena, odnosno vraćanje na ono razdoblje od de facto prošle godine. Mislim da mi je ministar Filipović rekao da je otprilike na toj košarici oko 80 eura trenutno ušteda. Dakle, ministar financija ne mora ići u dućan da bi vidio kolike su cijene čega ako nema vremena. Imamo relativno dobre alate za praćenje tih cijena i cijene koje su tamo iskazane potvrđuju da dolazi do snižavanja cijena i to je nešto što nas naravno veseli.